Zadnji put kad sam bio je bilo u lošem stanju i sam njom tako drago vidjeti. Ovoga, srdela je nešto posebno. Za one kojima je nešto posebno. Hraniteljica. Pa da, ali ja volim posebno ovo konzerviramo. To je jedno od, i to ono neobičnije, dakle, bazično. Jedno od dijela koje mogu uvijek jesti. Dakle, nikad nisam štuf. Pa jesam, plani tajne. Rećemo se da se vratim u Zagreb, to ću objaviti. Nek se ide na izbore, ovo je bilo nepune četiri godine, lopovluka i beščašća, u nekoj Wikipediji političkog beščašća, Plenković i njegova družina su se ugradili s tolkom istisninom kao tanker, to su svi drugi svedeni na sve barabe i propalnice na razinu fusnote, natuknice. Jedno zlo vrijeme, loše vrijeme koje je završilo jednim, ne s nekoliko nasilničkih gesti, glavno je imenovanje Turudića, procesiranje Turudića kao biomase na mjesto državnog odvjetnika. Počeo je, to se skupa počelo strašno, od jučerašnje reakcije uvijek neobičnog i nepredvidivog Ustavnog suda koji je političko tijelo. Izražavao sam se o Ustavnom sudu svakako, ne bez argumenata, međutim jučer su vade i oni shvatili da dalje ne može. I on, dakle, od njih je proglašen osobom koja nije dostojna te dužnosti prema mišljenju velike većine sudaca, kao što stoji u njihovom priopćenju, i to je vrlo jedno kolegijalno i blago obrazloženje. Radi se o čovjeku koji je debelo kontraindiciran. Kao alkohol za osobu bolesnu na jetru. Ne može to zajedno. I to konačno ide svom kraju, to je sad dokinuto, raspustili su se. Nakon mjeseci i mjeseci prtljanja, petljanja, laganja, manipuliranja, hoću, neću, podsjetit ću samo na općenito hrvatsku praksu i iskustvo, pa i na moju politiku, kad sam bio lider parlamentarne većine. Jasno sam rekao hrvatskim ljudima, građanima, političarima, izbori će vam biti krajem ove godine, 11. mjesec. S tim računajte i idemo raditi posao do kraja. Ovo je bilo drpanje, laganje, u biti da se stekne vlastita, bolja, jača, početna pozicija za te izbore. To je AP radio cijelo vrijeme. I danas, kao što vidim, je uz raspuštanje Sabora, 10. saziva Sabora, nije radio za 10, je donesen i taj zakon koji se naziva AP, to je dosta neuranjivno, neduhovito, tako se zakon naziva već godinama. Prvi su ovdje nazvali Lex Komadina, koji zaista nije pogodovao Komadini, a posebno nematerijalno. A ovo je jedan pokušaj discipliniranja i sređivanja stanja tamo gdje postoji građanski neposluh i građanska svijest o tome da se neke stvari, ne sve stvari, neke stvari moraju učiniti javnima jer se neće znati ko krade, ko laže i ko trpa. Plenkoviću je to životna opasnost. I u stvari, tu bi stao, rekao sam, on je protektor lopova.